Mi smatramo da ovaj rekordno visoki proračun, ponovit ću, 16,6 milijardi eura, 2,2 milijarde eura, koliko god ogroman i golem, pogotovo usporedbi sa ostalim lokalnim jedinicama, ne dovodi ništa kvalitetno i ništa novo građanima grada Zagreba. Ogromnih projekata u ovom proračunu uopće nema, spomenut ću samo stadion u Maksimiru, koji je kapitalni projekt za život grada Zagreba, a i oni projekti koji su u ovom proračunu prisutni, su prisutni sa toliko niskim stavkama da jednostavno već u samome startu vidimo kako tih projekata neće biti ništa. A za njihovu realizaciju ovo što je ponuđeno nije dovoljno niti za početak. Dakle, vratit ću se, ukupno 11 amandmana. Naši amandmani su ukupno teški 17,5 milijuna eura, a tih 17,5 milijuna eura, ako ih stavimo u stavku 2,2 milijarde eura ukupnog proračuna, iznose svega 0,8 od ponuđenog prijedloga proračuna. Dakle, smatramo kako 0,8% nečega što je ponuđeno uistinu može biti vrlo lako implementirano u proračun. Iz jedne stavke, zato što mi ne podižemo sa našim amandmanima ukupnu težinu proračuna, već ga stavljamo u neku novu ravnotežu. Sredstva za ovih naših 17,5 milijuna eura mi smo osigurali umanjenjem stavki na dvije razine. Subvencija ZET-a 15,9 milijardi eura, što vam čini od ukupnih subvencija koje se nalaze u tom proračunu 13,9%. Ukupno tu imamo 115 milijardi eura subvencija. Ja ću vas podsjetiti da je Vlada Republike Hrvatske u okviru svoje pomoći građanima grada Zagreba, u okviru svoje pomoći gradskoj upravi grada Zagreba, HDZ-ova vlada, osigurala preko 8 milijardi eura. Od tih subvencioniranih cijena energenata nalazi se cijena struje. Svi znamo koji je pokretač zagrebačkog električnog tramvaja, to je struja. I ako ti nekome daš otprilike 100 milijuna eura na godišnjoj razini, a onda jučer dobijemo na tiskovnoj konferenciji od gradonačelnika odgovor da ako se prihvate naši amandmani, da će karta ZET-a morati biti dvostruko veća nego je to sada, onda to više govori o onome ko to govori nego o nama. Dakle, potpuno deplasirano, amaterski, mogli bismo reći i licemjerno. Druga stavka je javna uprava i administracije, odnosno redovna djelatnost upravnih tijela. Tu smo skinuli, uzeli, prebacili, prenamijenili 1,6 milijuna eura. Podsjećam vas, ova stavka je u odnosu na godinu prije povećana za ukupno 100 milijuna eura. Smatrali smo da je to previše. Smatrali smo da cijena redovne djelatnosti upravnih tijela nije toliko skuplja u 2023. u odnosu što je bilo u 2022. godini, a i od onoga što je ponuđeno, to čini 17%. E sad krenemo redom što se tiče naših amandmana, ja ću ih samo kratko navesti i pročitati. Amandman broj 1 se odnosi na rehabilitaciju branitelja. Vrijednost ovog amandmana je 39.700 eura. Jasno da medicinska rehabilitacija hrvatskih ratnih vojnih invalida i članova obitelji, kako poginulih, tako zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja, je vrlo važna. Cilj je podizanje kvalitete života u dijelu koje se tiče na zdravstvenu zaštitu, odnosno upućivanje na dvotjedno rehabilitacijsko liječenje. Za 2023. u ovom prijedlogu proračuna je ponuđeno 159.300 eura, to bi bilo ukupno dovoljno za otprilike 271 hrvatskog ratnog vojnog invalida i članova obitelji. Mi smatramo da sa ovim dodatnim sredstvima će se osigurati blizu 200 milijuna eura, što bi bilo dostatno za još 60 korisnika više. Što se tiče amandmana broj 2, on se odnosi na povećanje iznosa za pomoć nezaposlenim braniteljima, dakle drugi amandman kojim želimo pomoći ovoj vrlo, vrlo važnoj skupini u gradu Zagrebu. On je vrijednosti 35.900 eura. Dakle, povećanje naknada za Božić i Uskrs koje dižemo sa 200 na 400 kuna.
koženica. Dobro, sa 200 na 400 kuna. U eurima 35.900, obzirom da je reč o hrvatskim braniteljima, mislim da tu dalje dodatnih ovih objašnjanja ne treba. Ponuženo je 35.900, mi želimo da se ukupno osigura 71.800 eura. Treće su podzemni spremnici. Idemo sad malo na otpad. Dva su sada amandmana koja se tiču spremnika. Prvo idemo u središte grada, podzemni spremnici. Vrijednost našeg amandmana je oko pola milijuna eura, točnije 500.000 eura. Predloženim amandmanom, kako bi bila učinkovitost odvajanja miješanog komunalnog otpada još i veća u središtu grada Zagreba, predviđa sredstva kako bi se povećao broj podzemnih središta u centru Zagreba. Vi znate da je veći centar Zagreba došla pritužba od ljudi koji tamo žive, kojima će grad Zagreb to plaćati, kako će pojedini spremnici biti previše udaljeni od mjesta njihova stanovanja. Svi znamo kako u središtu grada Zagreba živi populacija koja je u zrelijoj dobnoj skupini i u svakom slučaju neko ko ima 70 i 80 godina nositi famoznu plavu vrećicu koja je udaljena 500 do 600 metara od tvog ulaznog praga nije baš jednostavno. Četvrti amandman su nadzemni boksevi, vrijednost 4 milijuna eura. Oni se tiču onoga što komuniciramo od samoga početka predstavljanja novog modela naplate miješanog komunalnog otpada, ne novog modela zbrinjavanja otpada, od kada su predstavljene plave vrećice. Smatramo da nije pošteno i nije fair da građani u središtu grada Zagreba imaju financijski osigurane podzemne bokseve, a da građani u ostalim dijelovima grada to nemaju. Mi želimo za početak osigurati u ovom proračunu 4 dodatna milijuna eura za gradnju tipiziranih bokseva i u ostalim dijelovima grada. To neće biti dovoljno. Da bi obuhvatili čitav grad, bit će potrebno 2 do 3 godine, ali ovo bi bio jedan logičan prvi korak. Ako bi se sredstva potrošila, rebalansom se mogu osigurati dodatna sredstva, odnosno i da netko ko živi u Gajnicama ima jednaku razinu usluge kao netko ko živi u Zagrebačkoj Masarikoj. Svi plaćaju isti prirez i smatramo da nije pošteno da ovdje postoji određeno nepoštenje. Pod broj 5, peti amandman, svima dobro poznato, igralište u Klaćevoj, srednjoškolsko igralište, vrijednost 480.000 eura za projektnu dokumentaciju. Htjeli smo se ovdje baviti i podzemnom garažom o kojoj se već priča dugi niz godina, međutim HDZ želi ponuditi amandmane koji su izvedivi, koji nisu utopistički, koji se mogu riješiti. Postojećim GUP-om podzemne garaže tamo nisu moguće, zbog toga smo od njih za sada odustali i tražimo da se uredi ovaj sportski dio samoga srednjoškolskog igrališta kojega, kao što znate, koriste osim građana i učenici osnovnih škola, srednjih škola i studenti sa obližnjih fakulteta. Amandman broj 6, mogu bi samo reći, nastavlja se saga o Jarunskome mostu, legenda o Jarunskome mostu, svi ga želimo, nikako da ga realiziramo. Neću vam naglašavati kolika je važnost Jarunskoga mosta za transverzalnu povezanost između sjevera i juga grada Zagreba, odnosno za premoštenje Save. Neću vam naglašavati koliko su zakrčeni ostali mostovi, pogotovo u vrijeme turističkih sezona Jadranski most. Neću vam naglašavati kada bude izgrađena nacionalna dječja bolnica u Zagrebačkom Blatu, koliko će biti važnost dodatnog mosta kako bi komunikacija između sjevera i juga bila uredna. Vrijednost ovoga amandmana je 2 milijuna eura, ponovno projektna dokumentacija za Jarunski most.